Vi ste uz SBS Creation. Za još odličnih priča, sbs.au/creation. SBS, a world of difference. You're with SBS Croatian, on mobile, online and on radio. Vi ste uz SBS Croatian na svojim mobilnim uređajima, na internetu i radiju. SBS odaje priznanje tradicionalnim vlasnicima zemlje s koje danas emitiramo program na hrvatskom jeziku. Izražavamo poštovanje narodu Vurundjeri i Vojvurung, pripadnicima nacije Kulin, njihovim bivšim i sadašnjim starješinama. Odajemo priznanje i tradicionalnim vlasnicima zemlje svih aboriđinskih naroda i naroda Sotoka u Torresovom tjesnacu na čijoj zemlji slušate naš program. Dobar dan, ja sam Mirna Primorac i vodit ću vas kroz jednosatni pregled vijesti i aktualnosti. Ponedjeljak je 22. srpnja, a evo što možete čuti u našem programu. Godinama postoji zabrinutost po pitanju kršenja ljudskih prava prilikom postupanja sa djecom u pritvorima u centrima za maloljetnike u Queenslandu. Poslušajte što je otkrila jednogodišnja istraga australskog Guardiana i SBS-ovog televizijskog programa Feed. Novi podaci pokazuju da je program financiran od strane vlade, koji omogućuje pristup beskamatnim zajmovima, u prošloj godini koristilo više obitelji nego pojedinaca. Više od 42.000 beskamatnih zajmova izdano je u prošloj godini, što je 19% više nego prethodne godine. S vijestima iz Hrvatske danas se javlja Siniša Bogdanić. Izdvajamo, u Hrvatskoj je globalni informatički kolaps prošao bez većih problema i posljedica. Sportske vijesti donosi Željko Kovačević. Ivan Rakitić, nekadašnji reprezentativac i igrač Barcelone, službeno je predstavljen kao novi igrač splitskog Hajduka. Program SBS-a na hrvatskom jeziku počinjemo pregledom vijesti iz zemlje i svijeta. Danas sa Anom Solomon. Slušajte nas. U današnjim vijestima poslušajte, američki predsjednik Joe Biden se povukao iz ovogodišnje predsjedničke utrke. Vrhovni sud u Bangladešu ukinuo većinu kvota za državna radna mjesta koja su izazvala prosvjede predvođene studentima u kojima je najmanje 114 osoba poginulo. I Australci upozoreni da će biti potrebno do 2 tjedna za potpuno uklanjanje poremećaja u računalnim sustavima na koje je utjecao globalni tehnološki prekid. Slušate vijesti radija SBS, ja sam Ana Solomon, započinjemo vijestima iz svijeta. Američki predsjednik Joe Biden je najavio povlačenje iz ovogodišnje predsjedničke utrke, podržavši potpredsjednicu Kamalu Harris za svoju zamjenu. Nedugo nakon objave tih vijesti, republikanski predsjednički kandidat Donald Trump je za CNN izjavio kako smatra da će Harris pobijediti lakše nego Bidena. 81-godišnji Biden je ovu najavu objavio na platformi društvenih mreža X, istaknuvši da će obnašati ulogu predsjednika sve do isteka njegovog mandata u siječnju 2025. Nakon klimavog sučeljavanja sa svojim oponentom Trumpom, Biden se suočio sa sve većim pritiskom od povlačenja iz utrke zbog sve veće zabrinutosti po pitanju njegovog zdravlja i godina. Njegova podrška Kamali Harris joj ne jamči nominaciju za predsjedničku kandidatkinju, te za sada ostaje nejasno hoće li ju itko drugi iz redova demokrata izazvati. Vrhovni sud u Bangladešu je ukinuo većinu kvota za državna radna mjesta koja su izazvala prosvjede predvođene studentima, u kojima je najmanje 114 osoba poginulo. Od početka tekućeg mjeseca studenti su zahtijevali ukidanje kvota
temeljem kojih je 30% državnih radnih mjesta bilo rezervirano za potomke veterana koji su se borili u Bangladeškom ratu za neovisnost 1971. godine. Vrhovni sud je u svojem odgovoru na žalbeni postupak naložio da se 93% državnih poslova otvore kandidatima temeljem zasluga. Odvjetnik Shah Manjurul Hoki zastupa studente koji zahtijevaju ukidanje kvota. On je ovu presudu opisao velikom pobjedom. Žalbeni odjel Vrhovnog suda je dao konačno rješenje za ovaj sustav kvota, naloživši da se 93% radnih mjesta mora temeljiti na zaslugama, dok 5% ide potomcima vojnika koji su se 1971. godine izborili za neovisnost Bangladeša od Pakistana. 2% je namijenjeno osobama iz etničkih manjina, a 1% osobama s invaliditetom, kao i osobama trećeg spola, kazao je Hoki. Slušate vijesti radija SBS, nastavljamo vijestima iz zemlje. Premijer Novog Južnog Walesa Chris Minns razmatra mjere koje bi se mogle poduzeti kako bi se u budućnosti spriječile tragedije poput one koja se dogodila jučer poslije podne u kojoj su poginuli otac i njegov sin. 40-godišnji otac koji je stigao iz Indije prošle godine je poginuo pokušavajući spasiti svoje 2-godišnje blizance nakon što su se njihova kolica otkotrljala na željezničke tračnice na željezničkoj stanici Carlton na jugu Sidneja. Jedan dječak je preživio uključujući i njihovu 39-godišnju majku. Premijer Min se tom prilikom osvrnuo na očevu hrabrost. Father died from an extraordinary instinctive act of bravery. Otac je umro zbog izvanrednog instinktivnog čina hrabrosti. Ne želim odbaciti promjene koje bismo potencijalno mogli uvesti kako bismo osigurali sigurnost ljudi, osobito djece, poručio je Minns. Ankete javnog mijenja pokazuju da se Anthony Albanese i Peter Dutton suočavaju s poteškoćama u privlačenju većine biračkog tijela, koji će ih podržati kao preferirane čelnike dviju najistaknutijih političkih stranaka u Australiji. Posljednja anketa za novine Australian je pokazala da je samo 28% birača nominiralo Albanese i Duttona za omiljenog premijera ispred 5 drugih kandidata. U stranci laburista ministrica zaštite okoliša Tanja Plibersek je osvojila 13% podrške, dok je bivši čelnik Bill Shorten treći izbor biračkog tijela s 10% podrške. Rizničar Jim Chalmers uživa 8% podrške birača. U redovima koalicije Jacinta Nampinga Price, ministrica odnosa sa starosjedilačkim stanovništvom, je iza Duttona sa 14% podrške, bila najomiljeniji izbor birača, a slijedi ju zamjenica čelnika liberala Susan Lee sa 6% podrške. Australija ne gradi dovoljan broj stambenih objekata kako bi odgovorila na potrebe rastuće populacije. Iako se najavljuje rast građevinske aktivnosti, pretpostavlja se da se njihova cjenovna dostupnost neće poboljšati sve do konca desetljeća. Prema podacima s kojima raspolažu u organizaciji Oxford Economics Australia, visoke kamatne stope, skupi materijali i rad su čimbenici koji su spriječili izgradnju novih domova, uzrokujući manjak i problem cjenovne dostupnosti. No sa stabiliziranjem gospodarstva nakon inflacije i vladinim naporima za povećanje ponude stanova, pretpostavlja se i porast izgradnje kuća, pa se tako do 2029. godine predviđa da će stanogradnja dosegnuti 241.900 stanova, premašivši rekord iz 2016. Unatoč tome, predviđa se da vlada neće ispuniti cilj izgradnje od 1,2 milijuna domova prema nacionalnom stambenom sporazumu. Australci su upozoreni da će biti potrebno do 2 tjedna za potpuno uklanjanje poremećaja u računalnim sustavima na koje je utjecao globalni tehnološki prekid. Iz Microsofta su kazali da je prekid zahvatio oko 8,5 milijuna uređaja koji koriste njihov operativni sustav,
fakt da je prekid izazvala neispravna nadogradnja programa tvrtke za kibernetičku sigurnost CrowdStrike. Iz ove američke tvrtke kažu da rade na mogućnosti automatskog popravka, no da u međuvremenu primjenjuju ručni popravak koji zahtjeva fizički pristup svakom uređaju ponaosob, a što bi moglo potrajati neko vrijeme. Ministrica za kibernetičku sigurnost Claire O'Neill je u svojem priopćenju kazala da bi se Australci trebali pripremiti na mogućnost da će potpuni oporavak svih pogođenih sektora potrajati do 2 tjedna. Andrew McKellar je direktor Australske gospodarske komore. On je kazao da će poduzećima biti potrebno neko vrijeme da izračunaju razmjere financijskih gubitaka s kojima su suočeni. On je tom prilikom kazao da bi trebalo omogućiti mehanizme za financijsko obeštećenje. I think for many businesses it's going to be very difficult to secure direct compensation, but obviously that's something that should be looked at. Mislim da će se mnoga poduzeća suočiti s velikim poteškoćama prilikom pokušaja osiguravanja obeštećenja. To je očito nešto s čime se treba pozabaviti. Također smatram da bi se trebali razmotriti načini procjene štete, izjavio je McKellar. I na koncu vijesti ze sporta. Libanonska fotoreporterka koja je teško ranjena tijekom izraelskog napada na Južni Libanon je jučer donijela olimpijsku baklju u Pariz u znak počasti novinarima ozlijeđenima i ubijenima na terenu. Uput kretanja olimpijske baklje, koja se otisnula na svoje putovanje u svibnju, je bilo uključeno oko 10.000 sudionika iz različitih podneblja, a kulminirat će na svečanosti otvaranja igara 26. srpnja. Kristina Asi iz novinske agencije France Presse je bila među 6 novinara pogođenih izraelskim granatiranjem 13. listopada, dok su izvještavali o sukobima između izraelskih trupa i Hezbolaha. U napadu je ubijeni Reutersov snimatelj Isam Abdala, dok je Asi teško ozlijeđena, što je rezultiralo amputacijom dijela njezine desne noge. Željela bih da Isam sada ovdje da ovome svjedoči. Voljela bih da se današnji događaj ne svede isključivo na činjenicu da su nas pogodile 2 rakete. Voljela bih u svojem najboljem zdravstvenom stanju nošenjem olimpijske baklje odati počast svim novinarima koje zastupam, zaključila je Asi. Danas jedan australski dolar vrijedi 0,67 američkih dolara, 0,61 euro te 0,52 britanske funte. I na koncu, kakvo nas vrijeme očekuje tijekom današnjeg dana u većim gradovima Australije? Perth, pljuskovi uz najvišu dnevnu temperaturu do 20 stupnjeva Celzija. Adelaide, djelomična na oblaka i 17 stupnjeva. Melbourne, manji pljuskovi 17. Hobart, slični vremenski uvjeti, manji pljuskovi 15 stupnjeva. Canberra, djelomična na oblaka te 14 stupnjeva. Sydney, uglavnom sunčano 20. Brisbane, sunčano 21. I naposljetku Darwin, gdje će također prevladavati sunčano, uz najvišu dnevnu temperaturu do 30 stupnjeva Celzija. Slušali ste vijesti radija SBS. Za više vijesti posjetite SBS News. Vi ste uz program radija SBS na hrvatskom jeziku. Moje ime je Mirna Primorac. Nakon pregleda vijesti iz zemlje i svijeta, okrećemo se prema Hrvatskoj. U Hrvatskoj je globalni informatički kolaps prošao bez većih problema i posljedica. Policija je uhitila piromana koji je potpalio borovu šumu kraj turističkih objekata kod Trogira. Iza rešetaka je i homofob koji je sa skupinom djece napao turista iz Londona na Bačvicama. Uz SDP Zoran Milanović je osigurao i potporu stranke umirovljenika na nadolazećim predsjedničkim izborima. Iz Zagreba se za SBS javlja Siniša Bogdanić.
Globalni računalni kolaps osjetio se i u Hrvatskoj, no bez većih posljedica. Otkazano je nekoliko letova, banke kratko vrijeme nisu radile kao ni POS uređaje u trgovinama, a i novinari javne televizije nakratko nisu mogli koristiti redakcijska računala. Bolnice nisu pale u probleme kao za nedavnih hakerskih napada, a kvar nije bitno utjecao na zračni promet, potvrdio je ministar prometa i infrastrukture Oleg Butković. Nakon njega poslušajte ministra obrane Ivana Anušića te državnog tajnika u Ministarstvu uprave i digitalne transformacije Bernarda Gršića. Operativno je sve u redu i normalno funkcioniranje Hrvatske kontrole zračne plovidbe i svih njihovih operacija koje one rade nije dovedeno u pitanje. Mi smo u komunikaciji stalno sa našim na informatičkim sustavima, voditeljima naših informatičkih sustava. U ovom trenutku nemamo nikakav problem i nadam se da ga nećemo niti imati. Hrvatska znači ima centar dijeljenih usluga, znači ima svoju infrastrukturu koja isto tako u svom radu i koristi Microsoftove resurse, odnosno tehnologije, no koristili smo neke druge alate koji nisu pogođeni ovim problemima. Policija je objavila video snimku hvatanja piromana za kojeg se osnovano sumnja da je podmetnuo požar blizu hotela Medena kod Trogira. Ta vatra četvrti dan od izbijanja još nije ugašena, te na požarištu dežuraju vatrogasci, izvijestili su iz DVD-a Trogir. Policijska istraga je utvrdila da je požar namjerno izazvao 35-godišnji hrvatski državljanin koji je upaljačem na dva mjesta potpaljivao vatru koja se rasplamsala u požar Borove šume, kraj koje se nalaze apartmansko naselje i hotel sa 2500 gostiju, ali i autokamp sa 1900 gostiju. Time je doveo u opasnost živote ljudi i imovinu većeg opsega. Sudac istrage Splitskog županijskog suda odredio je pritvor osumnjičenom za kojeg se doznalo da je recidivist. Naime, već je bio u zatvoru 2013. godine zbog izazivanja požara, no umeđu vremenu je nastupila rehabilitacija. Na objavljenoj snimci vidi se kako ga policajci izvlače iz lokalnog autobusa koji su zaustavili. Dino Kozlevac, županijski vatrogasni zapovjednik Istarske županije, za javnu televiziju komentirao je požarnu sezonu. Sezone su sve gore, klimatski uvjeti su se promijenili, evo vidjeli ste i sada. Mi smo na području Istarske županije 2 tjedna bili u crvenom toplinskom valu, vegetacija se osušila, govorimo o otvornom prostoru, a u Istri je negdje oko 400-450 tisuća gostiju plus nas domicilnih, tako da je opterećenje maksimalno. Vatrogasne postrojbe i svi oni koji sudjeluju u sustavu gašenja požara, nisu to samo vatrogasci, su apsolutno učinili sve pripreme na vrijeme i dočekali smo sezonu na vrijeme i za sada je požarna sezona pod kontrolom. Znači da svim izazovima uz pomoć zračnih snaga možemo rješavati. Još je u jednom slučaju policija pokazala agilnost. Mrlju na hrvatski turizam bacila je skupina nasilnika koji su nasrnuli na Rikija Lija, tiktokera iz Londona. Upravo je on na svojim društvenim mrežama objavio video u kojem opisuje napad na sebe, svojeg partnera i prijatelja na splitskim Bačvicama. U video prepričava da se fotografira u moru s partnerom, a onda ih je prepričao je skupina djece počela gađati pijeskom. Kasnije, kako je objasnio, jedna žena na njih bacila cigaretu, a drugi ih je muškarac pratio te udario njegovog prijatelja šakom, a on je zatim udario glavom u stablo. This man in the previous video follows us and like punches Craig into the face into a tree. Hit his face and then fucking punched him into a tree. If you're gay and you go to Croatia, you need to watch out. I'm not even angry at this point, I'm just disappointed. Like now I have to be fearful of my safety for the rest of my holiday. Ako si gej i putuješ Hrvatskom, moraš biti na oprezu. Nisam ljut, nego razočaran. Moram se brinuti za svoju sigurnost na ostatku ljetovanja, kazao je ovaj britanski TikToker. Očekivano njegove objave i vijesti na portalima o tim objavama zasule su tisuće homofobnih komentara, no policija je izvijestila da je nasilnik iza rešetaka. Muškarac je 14. srpnja ove godine oko 30 minuta nakon ponoći baš na Bačvicama uhićen i to zbog posjedovanja droge. Tada je utvrđeno da je Općinski sud u Zagrebu za njim raspisao potragu zbog određenog istražnog zatvora. Isto je noć odveden u zatvor u Zagrebu i tamo se sad nalazi. S obzirom na to da se muškarac trenutačno nalazi u zatvoru, o svim utvrđenim činjenicama radi daljnjeg postupka obavijestit ćemo Općinsko državno odvjetništvo Split, poručili su iz policije. Djeca koja su napadala turiste iz Londona su u policiji saslušana uz pratnju roditelja, no protiv njih neće biti pokrenut postupak jer su mlađi od 14 godina.
U trenutku zaključenja ovog javljanja malo informacija o ubojstvu koje se dogodilo u Zagrebu. Naime, zagrebačka policija izvijestila je da je zaštitar na Slavonskoj aveni u blizini neimenovane tvrtke oko 17 sati upotrijebio vatreno oružje, pri čemu je jedna osoba smrtno stradala. Zaštitar je pod nadzorom policije, te se utvrđuju sve okolnosti događaja, kažu u policiji, a vjerojatno će više informacija biti objavljeno tijekom prijepodneva na redovnoj policijskoj tiskovnoj konferenciji. Baš kao što su bili na parlamentarnim izborima, umirovljenici će biti vrlo poželjni saveznici i na predsjedničkim izborima. Dok vladajući HDZ tek razmišlja koga će poslati utrku za Pantovčak, aktualni predsjednik Zoran Milanović već si je osigurao potporu neparlamentarne stranke umirovljenika. Zahvaljujem stranci umirovljenika koja je najavila da će me kao i prije 5 godina podržati na izborima za predsjednika Republike. Razgovarao sam s Lazarom Grujićem, predsjednikom stranke umirovljenika, koji mi je argumentirano govorio o teškom položaju i svakodnevici hrvatskih umirovljenika, objavio je Milanović na službenoj stranici na Facebooku. Kaže, Grujićeve riječi samo su učvrstile njegov stav kako su baš umirovljenici najviše pogođeni inflacijom i nepravdom koju trpe hrvatski građani. Naši umirovljenici ni najmanje nisu osjetili efekte gospodarskog rasta kojim se godinama hvali vlast, a među 20% najsiromašnijih hrvatskih građana najviše upravo umirovljenika, navodi čovjek koji privodi kraju prvi petogodišnji mandat u uredu predsjednika. To je poražavajuće za hrvatsko društvo, neprihvatljivo i mora se promijeniti jer umirovljenici su dali Hrvatskoj neusporedivo više od onoga što im Hrvatska vraća i o tome se mora govoriti, a ja sigurno neću šutke gledati tu nepravdu, zaključuje Zoran Milanović. Podsjetimo, stranka umirovljenika je neparlamentarna stranka čiji je predsjednik Lazar Grujić na parlamentarne i na europske izbore izašao u koaliciji Umirovljenici zajedno koja za sada nije osvojila povjerenje birača. Ranije je iza Milanovićeve druge predsjedničke kandidature stala Socijaldemokratska partija Hrvatske. Toliko u ovom pregledu aktualnosti iz Hrvatske. Bilo je to izvješće Siniše Bogdanića iz Zagreba. Okrećemo se sada sportu. Euforija u Splitu. Rakitić, nekadašnji reprezentativac, igrač Barcelone, službeno je predstavljen kao novi igrač Hajduka. Domagoj Vida se oprosti od hrvatske nogometne reprezentacije. Gimnastičari i veslači prvi otišli u Pariz na olimpijske igre. Za SBS radio javlja Željko Kovačević. Nisu baš česti trenuci da hrvatska izvještajna novinska agencija HINA objavi vijest u sitne sate iza ponoći, osim ako nose posebnu važnost. HINA je tako u nedjelju u 2 sata i 42 minute donijela vijest kako je nekadašnji reprezentativac, igrač Barcelone, Sevilje i Bazela novi igrač Hajduka. Ivan Rakitić potpisao je ugovor s Hajdukom do kraja sljedeće sezone uz opciju dodatnog produljenja za još jednu sezonu. Objavljeno je na mrežnim stranicama tog kluba, a prenijela je HINA u nedjelju u rano jutro. Euforija je mogla početi. Rakitić je u drugom dijelu prošle sezone prešao iz Sevilje u saudijski Al-Shabab s kojim je raskinuo ugovor kako bi se priključio Hajduku. Noseći dresa brojem 11, a svečano predstavljanje bilo u nedjelju navečer u Bijelom salonu. Prije svega jako, jako sretan, ponosan da na neki način mogu vratiti hrvatskom nogometu sve što je meni dao u ovim godinama, koju sam imao čast da branim najljepše boje na svijetu. Jedva čekam da se priključim momčadi. Rakitić je u Saudijskoj Arabiji zarađivao 15 milijuna eura po sezoni, a u Hajduku će taj iznos biti navodno samo 600.000 eura. Rakitić je bio jedan od ključnih igrača u osvajanju srebra s reprezentacijom Hrvatske na svjetskom prvenstvu u Rusiji. Osvajač je Lige prvaka s Barcelonom, osvajač UEFA Superkupa, dvostruki osvajač Europske lige sa Sevilljom. Ima 4 osvojene La Lige, 4 Kralja Kupa, 2 Španjolska Superkupa, osvojeno svjetsko klubsko prvenstvo, Kup Švicarske, Kup Njemačke. Za Hrvatsku je odigrao 106 utakmica, a za Barcelonu čak 310. Izbornik hrvatske nogometne reprezentacije Zlatko Dalić zahvalio je Domagoju Vidi na doprinosu velikim uspjesima hrvatske reprezentacije nakon što je branič Ajaka objavio kraj reprezentativne karijere. Vida je u nedjelju objavio oproštaj od reprezentacije, u dresu vatrenih je upisao 105 nastupa i postigao 4 gola, do svoje svjetsko srebro 2018. svjetsku broncu 2022. te srebro u Ligi nacije 2023. Domagoj u Rusiji bio nezamjenjiv promotimac, član naše sjajne obrane s Lovrenom, najbolji stoperski par tog svjetskog prvenstva, poručio između ostalog Dalić za stranicu HNS-a. Kada sam tog 23. svibnja 2010. godine pred svojom obitelji, prijateljima i mojim Slavocima debitirao za hrvatsku nogometnu reprezentaciju, mislio sam da sam ostvario svoj nogometni san. Nešto više 14 godina kasnije, znam da je to bio početak najljepše priče o mom nogometnom životu, poručio je Vida. Vida je trenutačno član atenskog Ajeka, igra je za Bešiktaš, Kijevski, Zagrebački Dinamo, Bayer Leverkusen i Osijek.
Hrvatski vaterpolisti su odigrali posljednju pripremnu utakmicu prije odlaska na olimpijske igre. Slabio je sastav Sjedinjenih Američkih Država 13-11. Izbornik Ivica Tucak. Odigrali te trening utakmice s Amerikancima i tu zadnju kontrolnu utakmicu koja nije završila dobro rezultatski, ali je najmanje važan rezultat. Ono što je meni bilo bitno da mi je dala određene još poglede, dodatnu širinu na neke stvari. Iz Zagrebačke zračne luke Franjo Tuđman na olimpijske igre u Pariz otputovali su hrvatski gimnastički i veslački aduti Tin Srbić i Aurel Benović te Antoni Patrik Lončarić, Damir Martin, Valent i Martin Sinković. Braći Sinkoviću, to su četvrte igre. Da, iskusni jesmo, ali uvijek uzbuđenje tu olimpijske igre. Su olimpijske igre, četvrti put. Mislim da smo spremni. Uvijek bude puno medalja. Hrvatska uvijek napravi jako dobar rezultat s obzirom na veličinu zemlje. I mislim da je to sigurno jedan od razloga. Braći Lončarić, Pariz će biti olimpijski debi bez ikakvog imperativa. Nama su prve, ja se nadam da će ih biti još. Prvo moramo ove završiti, odraditi kako treba i naravno da je pritisak tu. Damir Martin je na upit o očekivanjima odgovorio da se njegovo očekivanje svodi na to da bude spreman. Da uspijem se još malo dići u tom, ajmo reći, stabilnom pogledu i tako da finale bude kako treba. Branitelj olimpijskog srebra na preči Tin Srbić s jednostavnim recetom iščekuje olimpijske igre u Parizu. Cilj i plan da dam sve od sebe da nastupim onako poletno i agresivno kak ja to znam. Aurel Benović je olimpijski debitant, poput osječkih sugrađana braće Lončarić, očekuje najbolji nastup pa što bude. Najvažnije natjecanje ove godine i općenito u mojoj dosadašnjoj karijeri, tako da evo nadam se da ću biti što spremniji i da ću moći dati sve od sebe. Rekao je Benović. Čuli ste Željka Kovačevića sa sportskim izvješćem iz Hrvatske. Opširniju tehnološkom kvaru koji je zahvatio i Australiju i Hrvatsku poslušajte u sutrašnjem programu. U nastavku današnjeg programa poslušajte o novom izvješću koje pokazuje da sve više australskih obitelji uzima bezgotovinske zajmove za osnovne životne potrebe. Donosimo i nalaze 12-mjesečne istrage o uvjetima u pritvorima za maloljetnike u Queenslandu. Ostanite i dalje uz SBS na Hrvatskom. Radio SBS, program na hrvatskom jeziku, ja sam Mirna Primorac. Novi podaci pokazuju da je program financiran od strane vlade, koji omogućuje pristup beskamatnim zajmovima, u prošloj godini koristilo više obitelji nego pojedinaca. Beskamatni zajam može se koristiti za kupnju osnovnih dobara kao što su hladnjaci, za plaćanje medicinskih računa ili za kupnju računala, ako pojedinac zarađuje manje od 70.000 dolara godišnje. Više od 42.000 beskamatnih zajmova izdano je u prošloj godini, što je 19% više nego prethodne godine. Prilog Kire Hain. Day-to-day life is a struggle with the price of living going through the roof and it is disheartening knowing that there are things I can't provide my kids with. Svakodnevni život je borba sa ogromnim troškovima života i obeshrabrujuće je znati da postoje stvari koje ne mogu pružiti svoje djeci. Kaže Kate, samohrana majka, troje djece iz Melbourna. Ona kaže da ju se život znatno promijenio na bolje kada je otkrila beskamatni zajam. I have so far got a steam mop, vacuum, TV, for the boys for Christmas. My daughter got a tablet. I got a dryer. Do sada sam nabavila parni perač podova, usisavač, televiziju za dečke za Božić. Moja kći je dobila tablet. Ja sam kupila sušilicu. Puno bijele tehnike koju si inače ne bi mogla priuštiti. Ovo je nešto što obiteljima donosi sreću, dodala je Kate. Dakle, što je beskamatni zajam? Izvršna direktorica Nacionalne australske banke Jessica Forrest objašnjava. A no interest loan is a great option for people who need to cover essential items. So essentially through Good Shepherd, customers can get low amounts of credit. So that's beskamatni zajam je izvrsna opcija za ljude koji trebaju pokriti osnovne potrebe. Kroz organizaciju Good Shepherd, klijenti mogu dobiti do 2000 dolara za osnovne stvari ili do 3000 dolara potporu za stanarinu. Nema naknada ili kamata, za razliku od osobnog zajma ili kreditne kartice, kazala je Forrest.
Ponuda beskamatnih zajmova je inicijativa koju vodi savezna vlada, a podržava je jedna od velikih australskih banaka i neprofitna organizacija Good Shepherd. Osnovana je 1981. godine i dostupna je na 550 lokacija diljem zemlje kroz 120 pružatelja usluga poput Vojske spasa, Salvation Army. Gospođa Forrest kaže da se u posljednjih 12 mjeseci program koristi više među obiteljima nego među pojedincima. Traditionally, we've seen the no-interest loans primarily taken up by individuals, but now more and more we're seeing families turning to no-interest loans for a solution. And the reason that families are looking for this kind of support is really for household essentials. Tradicionalno smo vidjeli da beskamatne zajmove primarno uzimaju pojedinci, ali sada vidimo sve više obitelji koje se okreću beskamatnim zajmovima za rješenje njihovih problema. I razlog zašto obitelji traže ovu vrstu podrške je stvarno bitan za kućanstvo, kao i za troškove vozila i prijevoza. Dakle, to su bitne stavke za svako kućanstvo, ali su također jako važne za održavanje pristupa zaposlenju i prihodima kako bi pokrili troškove prijevoza. Onda se ljudi mogu naći u još izazovnijoj situaciji sa gubitkom prihoda, tako da to omogućuje stalni pristup prihodu, dodala je Forrest. Zajmovi se koriste za potporu kupnje osnovnih potrepština kao što su hladnjaci, za plaćanje liječničkih računa, za kupovinu automobila ili računala, pri čemu korisnici vraćaju posuđeni novac u malim redovnim ratama. Više beskamatnih kredita izdano je osobama u dobi od 35 do 39 godina nego u bilo kojoj drugoj dobnoj skupini u prošloj godini. Generalni direktor usluga podrške u organizaciji Good Shepherd, Kong Lee, kaže da su nedavno omogućili većem broju ljudi lakši pristup zajmu. We've recently, given I guess the rising cost of living, have actually expanded our eligibility criteria to allow those individuals who earn 70,000 or less. Nedavno smo zbog sve većih troškova života proširili kriterije podobnosti za beskamatne zajmove. Sada mogu pristupiti i oni koji zarađuju 70.000 dolara godišnje ili manje, a za parove ili osobe sa uzdržavanim osobama dohodovni prag je povećan na 100.000 dolara godišnje. Osobe koje su doživjele obiteljsko nasilje kao i one sa mirovinskom ili zdravstvenom iskaznicom također imaju pristup ovim zajmovima, kazao je Lee. Usred nacionalne krize obiteljskog nasilja, Kong Lee ističe da svi koji doživljavaju obiteljsko nasilje mogu pristupiti beskamatnim zajmovima bez ispunjavanja dodatnih kriterija podobnosti. In terms of the actual service offering, what we found through our data is that it assists, I guess, the most benefit comes from assisting people on the recovery journey. What we found that is that people or surviving victims na temelju naših podataka, usluge koje pružamo najviše koriste osobama koje su na putu oporavka. Preživjele žrtve u kriznoj fazi imaju pristup drugim korisnim uslugama. Stoga se fokusiramo na podršku u fazi oporavka. Također surađujemo s partnerskim organizacijama i zajedničkim mrežama kako bismo pružili ove usluge onima kojima su najpotrebnije. Na posljedku je kazao Kong Lee, generalni direktor usluga podrške organizaciji Good Shepherd. Čuli ste prilog Kire Hain. U nastavku poslušajte o nalazima godinu dana duge istrage australskog Guardiana i SBS-ovog televizijskog programa Feed po pitanju kršenja ljudskih prava prilikom postupanja sa djecom u pritvornim centrima za maloljetnike u Queenslandu. Prije toga, malo glazbe. Slušajte nas. Vi ste uz SBS na hrvatskom, ja sam Mirna Primorac. Već godinama postoji zabrinutost po pitanju kršenja ljudskih prava prilikom postupanja sa djecom u pritvornim centrima za maloljetnike u Queenslandu. Tijekom godinu dana duge istrage australskog Guardiana i SBS-ovog televizijskog programa Feed, prikupljene su videosnimke na kojima se može vidjeti na koji način se policajci odnose spram pritvorene djece koja su izolirana u samicama. Prilog Deborah Groke pripremila je Ana Solomon.
U kolovozu 2023. 13-godišnjakinja s teškom mentalnom onesposobljenošću je stavljena u samicu u policijskom pritvornom centru u Queenslandu. Djevojčica je stavljena u samicu nakon što je bacila toaletni papir na nadzornu kameru. Samica u kojoj se nalazi nema prozora i u njoj je vrlo hladno. Sam, čiji je identitet promijenjen kako bi se zaštitila njezina privatnost, ima mentalnu sposobnost djeteta vrtićke dobi te jezične sposobnosti trogodišnjeg djeteta. Upravo zbog toga se smatra da nije sposobna pratiti sudski postupak. Video snimka da koje su došli u australskom Guardianu i SBS-ovom televizijskom programu Feed nakon godinu dana duge istrage pokazuje da je djevojčica postajala sve uznemirenija nakon što je dovedena u samicu, poznatiju pod nazivom kutija iz koje je pokušala izaći nekoliko puta. Nakon četvrtog pokušaja vrata su joj zahvatila ruku. Sam je jedna od tisuće djece koja svake godine borave u pritvorima za maloljetnike u Queenslandu. Statistike upućuju da upravo ova savezna država pritvara više djece u odnosu na sve druge australske jurisdikcije. Neki kažu da je kriza maloljetničkog kriminala u Queenslandu razlog tome. Marcello i njegova obitelj su spavali kada im je skupina tinejdžera, od kojih su neki bili naoružani noževima, ukrala dva automobila iz njihovog doma u gradu Gold Coast. We were sleeping, right? It was quite early and my wife heard a very loud bang. Spavali smo, bilo je jako rano i supruga mi je čula glasan prasak. Ono što smo vidjeli na svojim nadzornim kamerama je bilo vrlo zastrašujuće. Snimka je pokazala veliku skupinu prijestupnika naoružanih noževima koji su bili okupljeni oko naše kuće. Prisjeća se Marcello. Istovremeno statistika upućuju na činjenicu da se stopa kriminala među maloljetnicima zapravo smanjuje, upirući prstom u malu skupinu prijestupnika koji pribjegavaju ponavljanju kriminalnih radnji. Zagovornici njihovih prava kažu da su neka djeca koja su pritvorena u tim policijskim objektima među najranjivijima, te da su mnogi od njih onesposobljeni, baš poput Sam. U Queenslandu je protuzakonito identificirati djecu suočenu s pravosudnim sustavom za maloljetnike, no kod Sam je utvrđen poremećaj fetalnog alkoholnog spektra, što se smatra intelektualnim nedostatkom. Njezina baka, kojoj smo dali ime Alice, se brine o njoj od njezinog 9. mjeseca života. She doesn't understand social norms, so if she likes someone's necklace, she may take that necklace even though that is her friend, but that's part of her disability. Ona ne razumije društvene norme. Ako joj se svidi nečija ogrlica, na primjer, ona će ju uzeti unatoč tome što ta ogrlica ne pripada njoj. To je dijelom njezinog invaliditeta. Vidjet ćete ju s bojicama i vrlo lako se uzbudi oko nekih stvari i situacija koje su vrlo djetinjaste. No isto tako postoji i druga strana njezine osobnosti. Ona je tinejdžerka koja je u stanju opsovati. Stoga ljudi uvijek primjećuju tu stranu, pojašnjava Semina baka Alice. Heidi Zeman je neuropsihologinja i pomoćna profesorica pri Institutu Menzies Health na sveučilištu Griffith. Ona kaže da je poremećaj fetalnog alkoholnog spektra široko rasprostranjen problem koji utječe na dijelove mozga koji su odgovorni za donošenje odluka i pružanje adekvatnog odgovora na društveno okružje. FASD affects young people's behavior through irritability, aggression. Ovaj poremećaj utječe na ponašanje mladih na način da se manifestira kroz razdražljivost, agresiju i poteškoće prilikom kontroliranja vlastitog ponašanja. Djeca koja pate od tog poremećaja nisu u mogućnosti uključiti se u život zajednice na ispravan način. Ona su jednako tako u nemogućnosti obavljati svakodnevne aktivnosti koje svatko od nas može obavljati, istaknula je Zeman. Istraživanje instituta Thelton Kids
pruža dodatne dokaze o raširenosti poremećaja fetalnog alkoholnog spektra. Na tom institutu su uočili da 4 od 10 pritvorene djece u zapadnoj Australiji pati od tog poremećaja, te da njih 89% ima neki oblik mentalnog poremećaja. Većina djece koja završi u pritvorima ponovno pristupa kaznenim djelima. Heidi kaže da se dijagnoza fetalnog alkoholnog sindroma postavlja kod djece za čije se majke zna da su prekomjerno koristile alkohol tijekom trudnoće, te da boravak u pritvorima samo pogoršava simptome tog poremećaja. If you put that child in an isolated detention environment, what you will see is an exacerbation of that dysregulation. Ako dijete s tom dijagnozom stavite u samicu, ono što ćete vidjeti jest pogoršanje te disregulacije. Dakle, svjedočit ćete ponašanju poput udaranja o zidove, glumljenja i intenzivnu agresivnost. U tim uvjetima mlada osoba s tim poremećajem doista nije u stanju regulirati vlastito ponašanje, izjavila je Zeman. Zagovornica prava te djece, Catherine Heiss, također navodi da uvjeti u kojima su zatočeni štete njihovim izgledima za rehabilitaciju. We are aware of a large number of awful incidents that have taken place in watchhouses across the state. Svjesni smo velikog broja užasnih incidenata koji su se dogodili u policijskim pritvorima za maloljetnike diljem Queenslanda. Maloljetnici su pretučeni bilo od strane druge djece s kojom dijele zatvorske čelije ili od strane stražara. Razni muškarci se razodijevaju pred djevojčicama ili drugom djecom. Prilikom izlaska iz tih ustanova, djeca koja su tamo boravila su prepuna srdžbe. Ona su istraumatizirana, ustvrdila Heiss. Tim Spall je pripadnik naroda Gija i psiholog koji je radio s mladim ljudima iz zajednica Aboriđina i žitelja otočja Torresovog tjesnaca u Brisbaneu preko 20 godina. Kako bi se uhvatili u koštac sa uzrocima problema, Spall kaže da je potrebno uvesti promjene unutar čitavog sustava. My argument is that consequence should lead to better outcomes for both. To bi trebalo dovesti do boljih ishoda za sve uključene strane. Ako to ne učinimo, vraćamo ovu djecu u isti sustav odakle se vraćaju i ponovno pribjegavaju istom ili sličnom prekršaju, izjavio je Spall. Ipak, zagovornici se pribojavaju da do promjene unutar sustava neće doći. The Farmer, državna ministrica sigurnosti djece, je 2019. godine zagovarala izlazak te djece iz pritvornih centara za maloljetnike. If we persist with the lock 'em up and throw away the key approach with our young people, that is exactly what will happen. Ako ustrajemo na njihovom zatvaranju i odbacivanju ključnog pristupa mladima, to je upravo ono što će se dogoditi. U tim situacijama postoji gotovo 100%-tna šansa da će ti mladi ljudi ponovno počiniti neko kazneno djelo, istaknula je Farmer, koja sada u ulozi ministrice pravosuđa za mlade zauzima posve drugčiji stav. I make no apology for keeping the community safe. Nema isprike za očuvanje zajednice. Ako neka mlada osoba predstavlja rizik za samu sebe ili za zajednicu, u tom slučaju će biti pritvorena. Oni su smješteni u tim ustanovama po nalozima suda, prokomentirala je ministrica Farmer, dodavši da je sustav u mogućnosti spriječiti zlostavljanje i neprikladno postupanje s pritvorenim maloljetnicima. Of course, no one wants to see a young person in distress. No one wants to see a young person mistreated. Naravno da nitko ne želi vidjeti mlade osobe pod stresom ili da se netko prema njima odnosi na neprimjeren način. Upravo zato imamo snažan sustav preuzimanja odgovornosti u našim pritvornim centrima za maloljetnike. Imamo najmanje 7 nadzornih tijela koja redovito posjećuju te objekte, kazala je Farmer. Iz policije u Queenslandu su odbili mnogobrojne upite za intervju, no u svojem priopćenju su naveli da procjenjuju fizičko i psihičko zdravlje mladih u vrijeme njihova pritvaranja. U policiji nisu željeli komentirati pojedinačne slučajeve, kazavši da su svjesni navoda te da će se pobrinuti da ih pravodobno istraže. U međuvremenu djeca poput Sam će se i dalje suočavati s istim tretmanom. S državnim izborima na vidiku,
obje strane političkog spektra u Queenslandu su obećale pooštriti zakone koji se odnose na kriminal među maloljetnicima, istodobno istaknuvši da namjeravaju nastaviti praksu pritvaranja mladih u pritvorima i samicama. Ellis pak navodi da je njezina unuka Sam na popisu onih prijestupnika koji redovito ponavljaju zločine, a što pak znači da je na meti specijaliziranog policijskog odjela koji se bavi zločinima među maloljetnicima, poznatog pod nazivom Task Force Guardian. Living in this world is very scary for her and she doesn't always understand why she's arrested. Njezin život u ovakvom svijetu je vrlo zastrašujuć. Ona ne shvaća uvijek zašto je uhićena. Imali smo razne odgovore od strane policije. Neki od njih su vrlo ljubazni i puni razumijevanja, no i oni samo obavljaju svoj posao. Dok neki pak drugi kažu da ih jednostavno nije briga te da im je rečeno da ju uhite za bilo kakve prijestupe, usprkos tome što svi dobro znaju da pritvor nije dobro mjesto za nju, naposljetku je izjavila Samina baka Ellis. Ako želite saznati više o ovoj istrazi, posjetite internetsku stranicu SBS News. Prilogom Debre Grog, koji je pripremila Ana Solomon, došli smo do kraja programa SBS-a na hrvatskom jeziku. Ostaje nam vremena za kratki podsjetnik na vijesti dana. Američki predsjednik Joe Biden najavio povlačenje iz ovogodišnje predsjedničke utrke. Podržao je potpredsjednicu Kamalu Harris za svoju zamjenu. U Bangladešu prosvjedima poginulo najmanje 114 osoba. Australci upozoreni da će biti potrebno do 2 tjedna za potpuno uklanjanje poremećaja u računalnim sustavima na koje je utjecao globalni tehnološki prekid. U Hrvatskoj je informatički kolaps prošao bez većih problema i posljedica. Policija je uhitila piromana koji je potpalio borovu šumu kraj turističkih objekata kod Trogira. Iza rešetaka je i homofob koji je sa skupinom djece napao turiste iz Londona. I bilo je to sve u programu Radija SBS na hrvatskom jeziku za ponedjeljak 22. srpnja. Program je danas uredila i vodila Mirna Primorac, vijesti je pripremila Ana Solomon. Budite uz naš program i sutra u utorak te u četvrtak i petak u našem redovnom terminu od 11 do 12 sati. Hvala vam na pažnji, želimo vam ugodan dan i do slušanja do sutra u 11 sati. Sa vama će biti Ana Solomon. Želite čuti još ovakvih tema? Slušajte nas na Apple Podcast, Google Podcast, Spotify ili gdje god vi nalazite podcaste.